Prvenstvo Hrvatske u automobilizmu započelo je početkom ožujka, 9. izdanjem Kumrovečkog relija. Bilo je to vrlo dobro i atraktivno natjecanje, sjajan uvod u sezonu, no samo par tjedana kasnije sve je stalo zbog virusa COVID-19. Sezona je suspendirana, automobili su parkirani u garaže i više od 2 mjeseca nije bilo nikakvih aktivnosti. Epidemiološka situacija sad je vrlo dobra i Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske dopustio je održavanje natjecanja na otvorenom tako da se i automobilisti spremaju za utrke. Napokon smo dočekali i to popuštanje mjera u toj razini da možemo nastaviti nacionalna natjecanja. Još uvijek nismo popustili sve mjere jer mi se ravnamo prema napucima i naredbama stožera civilne zaštite, kriznih stožera, olimpijskog odbora, FIE i znači Europske komisije. Pa joj, sve to nabrijano do boli, svak jedva čeka. Ima puno novih automobila. I u maloj klasi, i u velikim klasama, ima nekih novih vozača, tako da su ono, stvarno su novo natjecanje, da ne rečem ružno, rat klubova koji je nastavljen u pričama, sad jedva čekamo da to nastavimo i na samoj stazi. Da, vozači su uvijek zapeta puška i pogotovo nakon ove korone, vesele se, vidim da je to sve počelo aktivirati se jako i ljudi su spremni, mislim da čekaju start nove, kako bi rekli, posle korone sezone. Normalno da se najviše sjećam svog uspjeha trostrukog prvaka Hrvatske na brdu krugu i reliju i mislim da je to ono špica neke kaj se moglo dogoditi meni u Hrvatskoj i treba drugima to samo pokušati da to prenesem znanje i iskustvo da znaju to upotrebiti. Pa evo, s Nike Pulića sam dosta aktivan i gledam maloga, pratim ga, pokušavam mu pomoć koliko mogu. Pogotovo sad na Kumrovcu kada je bilo, malo smo to malo popravili, malo smo išli s njima stazu zajedno i dosta toga smo, mislim da smo napravili i da smo, Niko je dosta ove godine napredovao. Prvo automobilističko natjecanje za prvenstvo Hrvatske održat će se 21. lipnja u Skradinu. Pa evo kakav napokon više da smo dočekali i to evo kako sve stvari stoje. 21. krećemo sa Skradinom i nakon 3 tjedna je Malačka, to je što se tiče brda. I jedva čekam, osobno jedva čekam zato što pripremam nešto potpuno novo, odnosno staro u novom izdanju. Naime, ja sam bio napravio jednog Smarta kojega smo testirali 2011. Od 2011. stoji u garaži i evo, korona je krivac da se on pokrene i evo pri kraju je. Neće biti gotov za Skradin, ali će za Malačku biti gotov i eto, baš se veselim. 6-7 godina smo puno uložili vremena i truda i novaca u taj automobil. Radi se o Smartu 4-4. Koji će imati oko 700 kosnih snaga i malo teži od te brojke. Tako da jedva čekam da pokažem da to nije bio po nekima promašen slučaj. Čeka nas nagrada Skradina, veselimo se tome. Mislim da je jako veliki interes i jako velika očekivanja i od vozača i od organizatora i od svih okupljenih. Jer jednostavno ovaj lockdown je bio jako loš za nas sve. Nismo naviknuti na takve stvari. Ja se iskreno nadam da se epidemija neće vraćati i da možemo nastaviti sezonu. Naravno, neke utrke su otkazane, mi ćemo u Haksu donijeti odgovarajuće mjere uz one koje smo već donijeli da maksimalno olakšamo i vozačima i organizatorima, tako da svako bude zadovoljan. Jednostavno, ovu godinu moramo svi zajedno pregrmjeti i okrenuti se sljedećoj. Ove godine nas čeka nekoliko dobrih natjecanja, otkazano je, mislim da u ovom trenutku 13 natjecanja i vidit ćemo kako će sezona izgledati. Ono što mogu reći da nećemo mijenjati pravilnike, ukoliko se održe 3 utrke po disciplini, prvenstvo će vrijediti, tako da nadam se da ćemo ipak uspjeti taj broj odraditi. Ovo vrijeme lockdowna i te nesretne pandemije
iskoristili smo da napravimo neke strateške pripreme. U pripremi je promjena statuta, moramo malo osvježiti taj statut, moramo osvježiti sve naše pravilnike, poslovnike, jednostavno digitalizirati HAKS. Imamo jednu probu sa digitalnim e-licencama, ako se to ispostavi kao dobro, sljedeće godine nema prepreke da možda i sve licence idu na taj način. Dogovorili smo odličnu suradnju sa Stazom Grobnik, idemo na jedan novi nivo suradnje, bit će i besplatne vožnje za sve vozače s licencom HAKS-a mjesečno, tako da očekuju nas dobre stvari i ovaj period sigurno smo iskoristili za rad na onome što, za što obično nemamo vremena. Potvrđeno je i da Autoklub INA Delta, jedan od najaktivnijih organizatora natjecanja u Hrvatskoj, svoje velike priredbe, Brdsku utrku, Nagradu Stubičkih Toplica i INA Delta Rally, planira održati u rujnu. No jasno je kako će generalno kalendar ove godine ostati uskraćen za neke utrke. Za vrijeme stanke ozbiljno se zakotrljala priča oko digitalnog motorsporta, a kao nastavak toga uskoro se očekuje i pokretanje službenog prvenstva Hrvatske. Veseli me jako što je i u ovo krizno vrijeme ipak smo iznjedrili jednu novu stvar, a to je digitalni motorsport. Imamo ogromnu količinu e-licenci izdanih, a očekujemo još i veći rast u sljedeće vrijeme. Krećemo sa službenim prvenstvom Hrvatske uskoro, to jest krećemo sa natječajem za raspis prvenstva. Očekujem zanimljive utrke i vidjeli smo u vrijeme korone da je interes vozača, roditelja i ostalih dionika ovog sporta bio iznimno veliki. Tako da očekujem i kroz ovaj vid nekoliko novih vozača na stazama, jer cilj je da to sve skupa bude jedna simbioza. Uvijek imamo puno prigovora od nekih, to nije sport, sve je to sport. Sve su to discipline koje moraju surađivati jedne s drugima. Meni je cilj da iz tih grassroots disciplina izgradimo nove vozače koji će biti na hrvatskim stazama. Pa evo, vi ste me ovdje angažirali kao oko Sokolovo i to je bio jedan dopunski, ajmo neki angažman da nam prođe to vrijeme. I bilo je zanimljivo, tu je bilo dosta napeto oko svega toga i bilo je zanimljivo i ono, veselili smo se svake nedjelje, niti se išlo šetat, niti se išlo ne znam gdje na roštilj, nego se čekalo 14.00 kad će TV Kreator krenuti sa utrkama. E, digitalne utrke tu baš nisam doma, moram priznati, tu smo već malo mi stariji, pa tak to nije baš nešto za nas tak meni jako poznato, ali pratim malo uz Niku i uz njegovog sina to malo te utrke, ali samo rekreativna, kak se veli, ne?